Hat-trick, tjedni pregled sportskih događaja. Hat-trick, pobjede i porazi, rezultati i medalje. Sportska emisija Radio Banovine, utorkom u 13:45. Hat-trick. Iako je zima iza nas, zimski sportovi neki još uvijek su aktivni i po prvi puta ćemo sada predstaviti u Hat-tricku jedan klizački klub, i to klizački klub Zibel iz Siska. Sa mnom u društvu je predsjednica kluba, gospođa Andreja Cavrić. Dobar dan i dobrodošli u Hat-trick. Dobar dan i lijep pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Radio Banovine. Evo, idemo malo, dakle, riječ je o vrlo, vrlo mladom klubu. Klizanje u Sisku nije novost, no klizački klub jest. Tako je. Klizački klub Zibel osnovan je 2017. godine zahvaljujući velikom entuzijazmu ljudi koji su bili uključeni u rad kluba hokeja na ledu Sisak. Od samog osnutka glavni cilj kluba je omasovljenje klizačkog sporta te razvitak umjetničkog, sinhroniziranog i brzog klizanja. I bili ste vrlo brzi. Ono što Sišćani svi znaju, a oni što su daleko mnogi ne znaju, Sisak napokon ima svoju ledenu dvoranu koja je natkrivena, što je bio san desetljećima, i vjerujem da je sada klizaški klub također dobio, iako je novi, jednu veliku priliku. Tako je. Ovo je velika prilika za sve koji žele trenirati, koji žele se baviti rekreacijski, umjetničkim klizanjem. Od osnutka smo dakle otvoreni za nove ideje i domete u promicanju i postignućima u području sporta, razvijajući sportski duh naših članova. Također želja nam je da našim članovima sport postane dio i način života, da kroz njega izgrade svoju osobnost, steku radne navike i zrastu u zdrave ličnosti. A članovi su? A članovi su djeca od 5 do 30 godina. Koja je razlika u interesu onih od 5 i onih od 30 za klizanje? Pa mali naravno žele naučiti što prije piruete, oni bi odmah to sve usvojili. Još ne razumiju dakle da je puno potrebno rada i truda, ali se vesele svakom novom treningu, svakom novom uspješnom pokretu na ledu, dok stariji već vrlo, vrlo uspješno savladavaju sve prepreke koje stoje na putu, a imamo čak i zainteresiranih za klizanje u parovima, govorim kod odraslih. Jako dobro. No, njima ćemo se vratiti, mlad je klub, treba sigurno reći da niste sami u tome, jer ne biste ni mogli biti. Tako je, znači imamo veliku podršku hokejaškog kluba Sisak, kao što sam rekla, zatim imamo suradnju sa plesnim studijom Top Step, u klub je također uključen i Filip Debelec, plesač Top Stepa, također i Marijeta Rimaj, s kojom ćemo nastaviti suradnju nakon što ne bude leda, znači imat ćemo suhe treninge, koreografije će se slagati, na rolama će biti treninzi, i na kraju naravno moram reći da imamo jako uspješnu suradnju sa klizačkim klubom Axel iz Zagreba. Naime, trenerica Nevenka Lisak, koja je trenerica u Axelu, dolazi ovdje i kod nas vodi treninge. Ona nam je dakle stručna trenerica. Obzirom ste i vi novi u tome, koliko vam oni mogu pomoći? Oh, naravno i nova sam u tome i sve mi je ovo novo, ali imam jako veliku podršku svih, a osobito hokejaškog kluba Sisak. E sada, za one koji ne znaju ništa o klizanju na ledu kao takvom, kao sportu, kao klubskom sportu, i gledaju samo na malim ekranima najčešće kada su olimpijske igre i samce i parove, kako izgleda to konkretno kada se dođe na trening, kada se krene na nekakva natjecanja? Budući ste toliko mladi, još sigurno vjerujem niste bili na natjecanjima, no opišite nam malo kako to izgleda. Da, tek smo krenuli sa radom, evo nisam stigla reći, voljela bi napomenuti da smo prvi trening odradili 25. veljače 2018. i to upravo u rano jutarnjim satima, ako se sjećate kad su bile one velike hladnoće. Jako smo iznenađeni odazivom djece i odraslih klizača. A trening se sastoji, trenerica to jako dobro radi, podijelila ih je u kategorije, manji su dakle u prvoj kategoriji, drugi su, ovi stariji su na
Znači, druga kategorija, mi ih tako nazivamo s obzirom na termine klizanja. Kližu se razne poligone, vjenčiće polako uče, jako su zadovoljni svojim napretkom. I ova starija kategorija, oni su već puno napredniji, tu su već i lagane piruete izvode. Moram napomenuti da je bila prezentacija članova Axel kluba prije 2 tjedna. Klizačice su nastupale u prekrasnim haljenicama uz podlogu muzike. Prezentirale su svoje koreografije. Znači, vidjeli smo rezultate njihova mukotrpnog rada, da tako kažem. Nama sada predstoje treninzi na ledu još do kraja 5. mjeseca, nadamo se. 5. mjesec, 6. mjesec bi imali suhe treninge na rolama i već, kao što sam napomenula, u suradnji sa Top Stepom, učenje plesnih koreografija. 7. i 8. mjesec bi imali ljetnu pauzu i onda bi, naravno, čim se led otvori, krenuli ponovo sa treninzima na ledu. A i nadam se za iduću godinu, predstojeću sezonu, da bi se mogli i natjecati na raznim natjecanjima što se tiče umjetničkog klizanja, kojih baš nema puno u Hrvatskoj, ali ima prvenstvo Zagreba, pa evo, za početak mogli bi se pojaviti na jednom takvom natjecanju. Poigrajmo se sada u nastavku emisije brojevima. Nismo spomenuli koliko imate članova, no prije toga, ako znate, naravno, koliko ima klizačkih klubova u Hrvatskoj? Mislim da ima klizački klub Medo, ima klizački klub Pahuljica, ne znam više, mislim 2 ili 3 klizačka kluba da postoje. Međutim, to su klubovi koji se bave sinhroniziranim klizanjem. Mi smo krenuli sa umjetničkim klizanjem, jer prvenstveno djeca moraju naučiti elemente umjetničkog klizanja da bi mogli se baviti sinhroniziranim klizanjem. Tako da nas nema puno u Hrvatskoj i nije tako velika konkurencija. I evo, koristim priliku da pozovem sve mlade, djecu i naravno i starije koji su zainteresirani. Dođite, učite klizati, imamo prostor za to, zato nam služi ledena dvorana, zato smo je napokon i dobili. Priključite nam se i uživajmo na ledu. Gdje trebaju doći? Svi zainteresirani mogu doći u subotu, 7. travnja, u ledenu dvoranu Zibel u Sisku. U 13.30 počinju treninzi. Slobodno se javite predsjednici, odnosno meni, Andreji Cavrić. Broj članova je impozantan, stvarno smo iznenađeni odazivom djece i mladih. Trenutno imamo 54 upisana člana. Pitanja koje svaki klub dobije, naravno, koji gostuje u Hat-triku, su ona standardna, pa tako su i ova u nastavku. Uvjeti treniranja, buduća dvorana nova, vjerujem da su dobri, na to ćete nam vi reći. I svaki klub, naravno, ne živi od zraka, kako je financiranje i koliko je to skup sport. Uvjeti treniranja su odlični, bit će još bolji kad se ledena dvorana završi. Naime, krajem 4. mjeseca, početkom 5. ide se u drugu fazu završavanja ledene dvorane. I ono što sam već spomenula, znači, krećemo u jesen na led. Međutim, mi smo i za sada jako, jako zadovoljni uvjetima rada na ledu. Isključivo se financiramo sada uz podršku roditelja, odnosno kroz članarine. Tako i plaćamo trenericu, koja, rekla sam, dolazi iz Zagreba. Za sada, znači, samo na taj način se financiramo. Kasnije nadam se da će tu nam pomoći i sportska zajednica i evo, bilo bi dobro ako bi se i kakvi sponzori našli. Svaka pomoć je dobro došla. Potencijalni sponzori neka nas potraže na Facebooku. Evo, čuli ste, vjerujem da potencijalnih sponzora ima i među našim slušateljima. I za kraj ovog ugodnog razgovora jedno vrlo optimistično pitanje: gdje se vidite zajedno s klubom za, evo, 2 godine? Teško je to reći, ali evo, s obzirom na entuzijazam i na dobru volju kako smo krenuli, pa nadam se da ćemo imati vrlo uspješnih natjecatelja kako na državnom, tako i na međunarodnim natjecanjima. Neka bude tako. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Ja sam Manuela Bukovec, predsjednica kluba hokeja na ledu Sisak i ja, naravno, slušam emisiju Hat-trik Radio Banovine. Još ćemo malo ostati u nastavku emisije u ledenoj dvorani u Sisku, i to zato što nešto lijepo se događa ovih dana. Sa mnom u društvu je sada Teo Šteter, trener, koji će mi reći što se to događa. Pa evo, ovo godine smo kao u sklopu otvorenja dvorane pokrenuli razne programe, od škole klizanja za vrtićke dobit, gdje je preko 600 djece vrtića Siska i
okolice prošlo školu klizanja, do školu klizanja za odrasle i za građane koji su se isto uključili i naučili neki klizat. Znači, dvorana je postala jedno mjesto okupljanja i ove školske praznike smo odlučili po prvi puta napraviti dane otvorenih vrata klizališta Ledene dvorane Zibo. Dane otvorenih vrata će biti program koji će se odvijati svakodnevno od 10 do 12 sati ujutro i od pola 4 do pola 5 popodne. Sadržavat će sadržaje tipa prezentacija igranja hokeja na ledu, znači neki igrači će biti u opremi, igrat će hokej na ledu, ostali će malo gledat kako ta igra izgleda i nakon toga će se moći i dečki i djevojčice osnovnih i srednjih škola i sami okušat. Znači pokušat će oni koji znaju klizat, pokušat će dobiti palicu, rukavice i kacige na glavu i malo zaigrat hokej u jednom dijelu klizališta. U drugom dijelu klizališta smo zamislili program za one koji nisu baš zainteresirani za hokeja i zainteresirani su možda za klizanje, za nekakve tehnike klizanja, djevojke za elemente umjetničkog klizanja. Pokušat ćemo im pokazati neke elemente toga, naravno sve će to biti popraćeno sa dobrom muzikom iz našeg razglasa. A u srednjem dijelu klizališta smo zamislili da svi oni koji su početnici ili koji su loši klizači budu pod ovog nadzorom jednog ili dva voditelja koji će im pomoći u osnovnim klizačkim koracima i da se malo tako provedu i nauče malo osnovnim klizačkim vještinama. Ta, nadam se da će ovoga Siščani prepoznat bogatstvo ove ponude, da će se u velikom broju odazvat na klizalištu i siguran sam da nakon prvog, drugog dana kad probaju da će dolaziti sve ostale dane. A za zadnji dan u subotu smo zamislili vesele igre na ledu. Znači kroz ovih 4 dana ćemo napraviti jednu malu selekciju od onih koji su dobro savladali klizanje i napravit ćemo nekoliko momčadi po dobnim skupinama. Znači pravit ćemo jednu grupicu od 1. do 4. razreda, jednu od 5. do 8. jednu grupicu srednjoškolaca, podijelit ćemo ih u nekoliko ekipa i napravit ćemo nekoliko šaljivih igara, ko ono nekad, ako se sjećate kad smo gledali Igre bez granica na morima, mi ćemo pokušati nešto slično napraviti na ledu. Znači bit će tu i preskakanja i padanja i nošenja raznih predmeta i pokušat ćemo nešto smisliti da se malo tu subotu zabavimo, da nam bude lijepo i veselo, da nam praznici prođu u sportu, zabavi i razonodi. Volio bi tu djecu malo izvući iz informatičkog načina razmišljanja, znači malo ih udaljiti od njihovih mobitela i kompjutera i da se više osobno komuniciraju i razgovaraju i bolje upoznaju. Tako da mislim da je ovo jedan projekat koji je ovo pilot projekat, ali sigurno sam da će biti prepoznat u Sisku kao poznatom klizačkom i hokejskom gradu. Evo dakle, dok traju proljetni praznici, traju i dani otvorenih vrata, hajdemo samo još ponoviti termine. Znači termini su od utorka do petka svakodnevno od 10 do 12 ujutro i od 15.30 do 16.30 i subota su Igre bez granica na ledu od 10 do 12 sati. Oni koji sudjeluju će sigurno dovesti svoje navijače, prijatelje i publiku, tako da mislim da će Ledena dvorana Zibl po ne znam koji puta ove godine biti dobrano ispunjena i da ćemo se svi skupa lijepo provesti. Želim svim slušalcima Radio Banovine sretan Uskrs i svako dobro u životu. Hvala vam je. Doviđenja, prijatno. Head Trick, tjedni pregled sportskih događaja. Head Trick, pobjede i porazi, rezultati i medalje. Sportska emisija Radio Banovine, utorkom u 13 sati i 45 minuta. Head Trick.